volonterstvo kao takvo, za predavanje sebe u nizu vidova svog vremena, slobodnog vremena, to u Hrvatskoj nije na Bog zna kako razvijeni. Tu zaostajemo za većinom zapadnih država. To je uvijek rezultat nekakve povijesti, tradicije, strahova. Međutim, ima jedna iznimka. Gdje Hrvatska kao zlatna zvijezda sjaja turista, to je dobro dodavateljstvo. Prema svemu što znam, što sam pročitao i što je rečeno, Hrvatska je tu ostaša. Zlatni krv. Dakle, doći, bez da se na njih vrši pritisak, bez da se da nekakva protuusluga, odnosno dragovoljno, dobrovoljno, humano, i dati tu dozu krvi i tako neki svega nekoliko puta u životu, kao na primjer ja, 5 ili 6 puta, Jugoslavensko narodno razmjene računom. Neki nikada, a neki poput vas stalno. To je... Gospodin Ivica Bermanec. Gospodin Demijan Bošnjak. Gospodin. Zdravlje, a vama gospodine predsjedniče, još jednom hvala za danas, veliki dan. Imam čin čovjeka koji želi i može pomoći drugom čovjeku svojom krvi kao rijeku. Nama koji smo krv dali 70 puta, odnosno 100 puta, da imanje krvi je na... Moje mandovi, za krvanske vije.